James Allen, 13. kolovoza. Lijepo misli o svojim slugama, razmišlja o njihovoj sreći i udobnosti i nikad ne zahtijeva od njih krajnosti koje ni sam ne bi želio obavljati da si na njihovom mjestu. Rijetka je i prekrasna poniznost duše kad sluga potpuno zaboravlja na sebe zbog dobrobiti svoga gospodara. No, još je rjeđa, još divnija i božanskija ona plemenitost duše kad čovjek, zaboravljajući na vlastitu sreću, misli na sreću svojih podređenih i onih čija materijalna egzistencija ovisi o njemu. Njegova se sreća uvećava 10-struko i on se nikad ne mora žaliti na svoje zaposlenike. Jedan poznati i uspješni poslodavac koji nikad nije morao otpustiti zaposlenika rekao je: oduvijek sam imao odličan odnos sa svojim zaposlenicima. Ako biste me pitali čemu mogu zahvaliti na tome, mogu jedino reći da sam se od početka nastojao odnositi prema njima onako kako bih želio da se oni odnose prema meni. Prema drugima se odnosi prijateljski i ubrzo ćeš biti okružen prijateljima. Neprestanim njegovanjem dobrih misli oko sebe stvaramo psihičko ozračje miline i snage koje utječe na svakoga tko se nađe u blizini.